Općinska izborna komisija Gračanica sve pripreme za opće izbore 2014. obavila je na vrijeme. Jutro su 7 sati otvorena su sva biračka mjesta i proces glasanja se uredno odvija. U izvod iz centralnog biračkog spiska za osnovnu izbornu jedinicu Gračanica upisano je 41.628 birača. Na području općine Gračanica glasanje je organizovano na 62 redovna glasačka mjesta i jedno mjesto je određeno za glasanje u odsustvu i nepotvrđenim glasačkim listićima. Biračka mjesta su uglavnom smještena u školama, u domovima kulture i 5 biračkih mjesta imamo koja su lokacijski smještena u privatnim objektima. Što se tiče posmatrača za općinu Gračanica, prijavilo se 13 političkih subjekata za posmatranje izbora, a akreditovano je ukupno 609 posmatrača političkih subjekata. Osim njih imamo tu i posmatrače nevladnih organizacija koji su akreditovani od strane Centralne izborne komisije i imamo međunarodne posmatrače koji su također evidentirani od strane Centralne izborne komisije, tako da za ove izbore je uočeno baš da je povećan broj posmatrača nevladnih organizacija kao i međunarodnih posmatrača. Putem mobilnog tima u svojim domovima za općinu Gračanica glasat će ukupno 39 birača na našoj općini u svojim domovima, rekla sam, a za područje općine Gračanica putem mobilnog tima u ustanovama glasat će 14 birača. Znači, proces glasanja na području općine Gračanica za sada se odvija bez ikakvih većih problema. Sve ono što je potrebno da građani slobodno i bez problema obave svoje građansko pravo i izaberu novu vlast u kantonima, entitetima, državi i predsjedništvu Bosne i Hercegovine na području općine Gračanica je ispunjeno.